Cevaplı yaptıkları da sebebiyle bir yaptıklarda kaldı. Sonra işine kim edin yönet kimle. İdamatı bu nefes daha fazla nasıl yayın borunca sebebiyle. Bu da skupštine gde su mladi i kada ako ima ništa protiv krenu na raspisu na četiri tačku dnevnog reda. Znači, svi ste dobili ispred sebe statut, pa ćemo pročitati, znači, ciljeve i djelatnost gde su mladi, član 6 i član 7 statuta. Član 6 kaže, Vijeće mladih ima obavezu djelovanja na jačanju, uključenja mladih društveni život zajednice i njihovom informisanju. Vijeće mladih ima pravo i obavezu legitimno predstavljati da skupa interese svojih članica. Vijeće mladih biće direktno uključeno u proces izrade provođenja strategija prema mladima općini Busovača, cilj da prinošenje u stvaranju i provođenju politike prema mladima i program djelovanja za mlade koji najviše odgovaraju potrebama i pitanjima mladih. Vijeće mladih bavit će se provođenjem zajedničkih projekta za mladih federaciji sa članstva i učešća odnosno predstavljanja pitanja mladih na višem nivou i na međunarodnom planu. Vijeće mladih bavit će se politikama koje posebno dotiču mladih koje utječu na opći razvoj, prosperitet se opću društvenu dobrobit kao i svim ostalim pitanjima koja se posebno odnose za mlade. Vijeće mladih će delegirati svoje predstavnike i stručna radna tijela i komisije pri organu lokalne uprave. Vijeće mladih će sudjelovati u javnim raspravama i konsultacijama organa vlasti u procesu usvajanja. Određene sektorske politike prema mladim, program djelovanja za mlade sa strategije prema mladima i dijelova budžeta koji se tiču pitanja mladih. Vijeće mladih kao i njegove članice ne mogu se ni na koji način angažirati predizborne kampanije političkih stranaka, koalicije nezavisnih kandidata niti pružati podršku. Zabranjene su djelatnosti vijeća mladih koji su usmjerene na narušavanje ustavnog poretka koji su protivne sa zakonom. Vijeće mladih i njegove članice ne smiju se baviti aktivnostima koji su na bilo koji način raspiraju govor mržnje, širi netolerancija, ksenofobija ili rasizam i vrši diskriminacija po bilo kojoj osnovi. Sada ćemo preći na član 7 koji kaže, koji podrazumijeva ciljeve vijeća mladih. Ciljevi vijeća mladih jesu jačanje uključenja mladih društveni život zajednice, saradnje između članica vijeća mladih i organa lokalne uprave, promocija rada s mladima i omladinskog rada, popularizacija i širenje svijesti značaja rada s mladima i pristup mladima, poboljšanje uvjeta života mladih ljudi u općini Busovača, organizacija, konferencija, stručnih seminara, savjetovanja, predavanja i sl. Izrada strateških dokumenata i operativnih programa iz oblasti rada s mladim i omladinskog rada, organiziranje javnih rasprava, izrada analiza i predloga za unapređenje položaja mladih i saradnja vijeća mladih drugim općinskim vijeća mladih kao i vijeća mladih na višim nivoima. Ja se izvinjavam, sam lijepo riješio, nisam to ni naučao kao malo. To smo završili, znači to se prošlo na petu tačku dnevnog reda. Znači, sve imate sa tute i sve sebe. Sad pitao člana da skupština ima u primjeri dopuna na predloženi statut. Ako nema, mogu bez izdanja ruke, znači izjasnimo o predloženom statutu. Ko je za? Protiv? Suzdržani nema? Konstatujemo da smo usvojili predloženi statut. Hvala. Ovi prelazimo na šestu tačku dnevnog reda, usvajanje odluka imenovanja članova upravnog odbora. Sad ćete mi dozvoliti da predstavim znači, članove upravnog odbora. Tu su Martina Malenica, Omladinski centar Busovača, Dario Plačić, Fondacija Sajroć, Ivana Rajić, ABF Busovača i Sakiba Neslanović, Omladinska organizacija Nezida. Je li ima neko drugi prijedlog? Nema. Znači, sad ćemo pozicanje ruke, znači da izbacamo članog upravnog odbora. Ko je za? Protiv? Suzdržani? Sad prelazimo na sljedeću tačku dnevnog reda, imenovanje predsjednika upravnog odbora. Dozvolite da predstavim mladog gospodina Darija Plačića. Je li ima neki drugi prijedlog?
Stavili balkan, znači odrani luk je, ko je za Tarija? Može on protiv što? Suzdržan, da smije biti protiv. Znači on je prešao na devetu taču dnevnog reda. Zastupanje, također Dario Plašić, ili ima neko drugi prijedlog? Znači, da je pitanje ruke da izglasamo, to je za Darija. Protiv, suzdržani. E sad, znači, prelazimo na devetu tačku dnevnog reda. Znači, ja sad, molim, ako neko ima neku sugestiju, neki prijedlog, nešto da dosta dosta. Hvala. Prvenstveno ću se predstaviti, ja sam Maja Krišto i mogla bi reći da ovdje trenutno obnašam dvije funkcije. Prva je zastupnica mladih općine Busovača, a druga je predsjednica mladinskog centra koji je uzeo učešća u ovoj skupštini. Svojim članstvom je tako. Najprije, u biti nemam niti sugestije, niti primjedbe, niti ništa tome slično, nego sam samo htjela da čestitam nama svima ovdje, ipak je ovo veliki korak za Busovaču i za mlade Busovače i oni koji to ne shvaćaju, mislim da nisu dobro upoznati s ovim projektom. Iskoristila bih prigodu, obzirom da tu imamo prisustvo i našeg radija Busovače, da se zahvalim i njima što su došli i podržali ovo. Naime, ovo će Busovače dakle čuti da ovo postoji, to je jedan korak bliže k tome da i oni napokon nekako sebi nađu prostora u glavi, da steknu svijest da je doista bitno pobrinuti se o mladima. I naravno ovo je korak bliže da i mladi u Busovači napokon dobiju zakon o mladima. Evo, dakle, da sumiram, čestitam svim članicama i svim članovima ovdje na izboru i na osnivanju Vijeća mladih, a vama evo u budućnosti želim dobar, uspješan i naravno nenaporan da. Hvala Maja, zapravo za Maju. Ja sam isto tako pozvao gospođu Željku Ulicu, pomoćnicu općinskog načelnika za opću upravu i društvenu djelatnost, da nam se obrati sa Padović. Lijepa. Dakle, ja kao predsjednik službe za opću upravu i društvene djelatnosti želim ovdje kao recimo u neku ruku domaćin, dakle ovdje u ovoj zgradi, sve vas skupa pozdraviti. U prvom redu želim se ispričati ime općinskog načelnika koji zaista nije mogao danas ovdje prisustovati, budući da je u Sarajevu službeno, ali evo, morat ćete se zadovoljiti mojim prisustvom. Ja samo mogu vam reći da je ovaj zakon o mladima nešto što je, kao što Maja kaže, doista trebalo. Krajnje vrijeme bilo da se taj zakon i usvoji. Mogu u svoje ime reći da ja sam zakon iščitala, dakle dobro su proučene sve obveze koje općina ima kao institucija prema mladima. Isto tako, dobro sam iščitala članak 14 zakona u kome se točno definira šta jedna općina kao institucija treba da učini za vas mlade, da ne kažem za nas mlade. Dakle, ima određene poslove i zadatke koje treba učiniti. Mislim da svima je već poznato da smo neke od tih radnji učinili. Dakle, osigurali smo prostor za rad mladih. U proračunu je već sadržan grant za mlade. S tim što treba poraditi na tome, znači što sad se ulazi u taj grant. Još koliko imamo obvezu, znači sačiniti taj spisak udruženja koji se činjavaju ovo Vijeće mladih, što također ovu potvrda je učinjeno. Dakle, u jednom riječu hoću da kažem da mi smo svjesni svoje obveze i svojih dužnosti koje imamo po zakonu i mogu vam slobodno reći, budući da sam na čelu službe koja unutar koje su dakle sadržane te djelatnosti, da ćete u svakom momentu imati našu podršku, prvenstveno moju podršku, dakle pomoć u svakom smislu riječi. Dario je već bio kod mene, opet kad bude trebala neka pomoć, naravno tu smo. Ja vam želim puno sreće, budući da je ovo sve tako glatko trajalo, me išlo, ne bi ni ja da dužim. Puno sreće u daljem radu i uspješno su radu. Ovako, ja bih možda onaj centar za edukaciju mladih čisto dobio neko objašnjenje zašto je ovo sve tako išlo glatko i... Odlično. Ovo je možda danas išlo glatko, ali ovaj proces traje već mjesece. Znači,
svi skoro svi ovdje učestnici prisustvovali i trenzima koji se dešavali na Vlašću i nebrojenim sastancima koji smo imali da prođemo kroz tako da bi ono, tako reći, danas sve bilo ono išlo ovako glatko, ali mladi stvarno je dosta dugo i dosta naporno radili i mislim da je ono stvarno ovo neka vrsta njihovog pokazatelja rada. Ono čisto ono ispred Centra za edukaciju mladi isto ono da čestitam na formiranje općinskog vijeća Busovača, znači da je Busovača vijeća mladima, pardon. Vijeće mladi je onaj općine Busovača, da je znači Busovača u neki način ušla u taj prvi krug ovih općina koji su formirali vijeće mladi koji će na neki način našli da se formira kantonalno vijeće mladi, tako da će Busovača biti među tim gradovima, prvim gradovima, ono su prvi šest gradova koji će sačinjavati to, to kantonalno vijeće i ono, ja to kažem, samo to naprijed i to je to. Hvala.